Kadeti Rijeke ostvarili su veliki uspjeh, osvojivši drugo mjesto na međunarodnom turniru u Val d'Afri. S nama je trener kadeta Edo Flego. Edo, dobar dan. Za početak čestitke. Pobjeda protiv Atletico Madrida u polufinalu i poraz od Barcelona u finalu tek nakon 11 teraca. Za početak, dojmovi. Dobar dan, pozdrav. Pa dojmovi su odlični. Jedan jaki turnir, evropski i svjetski velikani i mi ko jedna mala Rijeka. I osim ono što veseli, sami ste rekli, taj rezultat, znači mi praktički nismo izgubili utakmice, pobjedili smo Atletika fenomenalno u prvoj utakmici sa 4-0 i kasnije smo igrali sa Barcelonom 2-2, 90 minuta i taj rulet izvođenja 11 teraca je kasnije odlučio finalistu, ali ono što veseli je naša izvedba gdje smo praktički Atletika nadigrali, a s Barcelonom smo u pojedinim momentima utakmice bili ravnopravan takmac dok smo imali 11 igrača, kasnije znamo da nam je isključen igrač, da smo više od 60 nešto minuta igrali s igrača manje i to je ona izvedba što nas svakako mora veseliti. Ja znamo da pričamo o evropskim i svjetskim velikanima, odnosno o La Masiji, najboljoj školi nogometa praktički na svijetu. Iako su igrači pokazivali respekt prema suparniku, onako nekako dosta sportski drsko su izašli na travnjak i pružili odličnu igru protiv zapravo ekipa koje su došli u najjačem sastavu, je tako? Da, njihove ekipe su došle u najjačim sastavima, malo su raspoređene, znači u godištima 2001, ali to je njihov način rada. Ne možemo reći da nije, određeni respekt je postojao. Samo kad kažete riječ Barcelona, ono, kad pitate njih da li ste imali slične iskustva, ste igrali protiv Barcelona, kaže jesmo na PS-u, ali i određeni respekt je postojao, ali kad su se dečki opustili, odnosno kad su vidjeli da mogu, to je izgledalo sasvim drugačije i ostaje taj žal kad smo uspostavili i našu igru i kad smo skroz došli do tog opuštanja i svega, desio se taj nesretni trenutak da smo izgubili igrača, pa nismo ravnopravno mogli igrati sa Barcelonom, ali i u tim gdje nismo bili ravnopravni, dobro smo držali pozicije i praktički Barcelona nam nije stvorila ni jednu izrađenu priliku tijekom tih 120 minuta, tako da nas to stvarno mora veseliti. Možemo reći da upravo tih 60 minuta, odnosno sat vremena, s igrače manje pokazalo s koliko su srce igrali tu utakmicu. Pa to je ono, evo lijepo ste to primijetili, to je ono što stvarno krasi ove dečke. Znači oni uživaju, igraju taj nogomet sa srcem i ja sam rekao, pitanje da li će neki od tih igrača moći više tako igrati u nekom drugom klubu, jer stvarno se vidi njihovo zajedništvo, vidi se to srce za Rijeku, ljubav prema klubu, ljubav prema gradu, iako ima tu i dječaka koji nisu iz Rijeke, ali toliko su se socijalizirali sa sredinom i sve i oni stvarno dišu ko jedan i cijela ta atmosfera u autobusu, pjesme, u avionu, poslije utakmice, za vrijeme, ljubav prema klubu, prezentacija grada, regije, na kraju krajeva i zemlje. Mi smo pokupili simpatije domaćina od recepcionera, ne znam, do sobarica, do svega. A najbolji pokazatelj je da su mala djeca na stadionu vikala Rijeka, ono, tako oni zovu Rijeku, jer pored jedne Barcelone su navijali za Rijeku. Mislim, to je stvarno potvrda da se nešto pozitivno dešava. Možda upravo to zajedništvo najbolje pokazuje scene nakon utakmice protiv Barcelone, bilo je puno suza, nevjerici, iako je bio veliki uspjeh, nekako su toliko željeli taj naslov na kraju, a bio je tako blizu. Pa normalno, ja kad gledam te sažetke ili snimku, evo sad par dana poslije, sigurno nije lako i uvijek ostaje taj žal, a ajmo reći sve zbog nečega. Mi smo dobili pozivnicu i druge godine da idemo na taj turnir, ali ja sam dečkim odmah poslije utakmice rekao, mislim, oni su šampioni za mene, za nas, to je ogroman uspjeh samo igrati protiv tih klubova, doći u poziciju da se igra, kamoli biti ravnopravnom protivnika. Ako samo pogledamo Isječke i te utakmice, vidimo da se Barcelona veselila, ko da su osvojili, ne znam, finale Lige prvaka, trčali, slavili, a da ne kažem njihova nervoza za vrijeme utakmice isto pokazivala, znači koliko im je stalo i koliko respekta su nas dočekivali. Ali ne, mi stvarno smo uzdignute glave i s ovog trenutka samo pozitivna iskustva i osjećamo se kao pobjednici. Mi praktički nismo izgubili utakmicu. Rulet 11 teraca je odlučio i ono što bi stvarno htio naglasiti, znači ova generacija je u ovoj godini
znači pobjedila od hrvatskih klubova i Hajduka i Dinama, znači najveće klubove i ono što nam najviše nosi ovi turniri, a na turnirima smo pobjedili velikane poput Juventusa, Victolije, Przen, Atletika, evo sad s Barcelonom ravnopravno, Udineze. Znači ova generacija je stvarno skrenula svoju pozornost na sebe i na nama je svima još veća odgovornost da ih pazimo i da ih njegujemo i da danas sutra ih usmjeravamo na pravi način ka prvoj momčadi. I za kraj očekuje vas prvenstvo, nastup na Future Talent skupu, kako ove dobre igre prenijeti sada u drugi dio sezone? Pa to je sad isto jedan činjenica da smo ovaj dio forme tempirali i mi smo, moramo biti objektivni i reći da smo jako puno razmišljali o ovom turniru i tu smo tempirali i formu i sve za ovaj turnir, jer znali smo koliko to znači i za dečke i za klub. Što se tiče dalje, znači nastavljamo, imamo već sad, evo u srijedu imamo utakmicu sa Dragovoljcom, nastavljamo u prvenstvu tamo gdje smo bili, borit ćemo se za taj vrh, vjerovatno ćemo se boriti za tu drugu poziciju, prva nam je malo odmakla, odnosno Dinamo, ali ostaje nam ta utakmica u Maksimiru gdje ćemo isto ići se nadigravati. Ostaju nam dva jaka turnira, znači taj Future Talent Cup koji je na ovom području Europe, istočne i srednje Europe, možda i jedan od jačih turnira, znači tamo smo u četvrtfinalu. Očekuje nas tri utakmice i očekuje nas Kvarnerska Rivijera kao šlag na kraju, domaći turnir koji ove godine, evo koliko čujem, ima 3-4 nove internacionalne ekipe i trebali bi Hajduk i Dinamo isto doći u najjačim sastavima, znači jedna jaka Kvarnerska Rivijera nakon dužeg vremena nas očekuje.